Pa otkad najavljuju akcijski plan za oporavak gospodarstva? Pa više od godinu dana. A sve lošije i lošije, sve gore i gore. 45 milijardi eura duga. 35 milijardi poduzeća unutar Hrvatske duguju ljudi na ulici. I zar treba dopustiti da ta vlast i dalje u neznanju, u zaslijepljenosti, u nestručnosti, u izostanku ideja i dalje upropaštava sve segmente hrvatskog društva? Jer takvima treba vjerovati da je sve u redu, onima koji su upropastili gospodarstvo, koji su izdali branitelje, koji ne znaju što rade. Ljudi osjećaju potrebu da iskažu svoje nezadovoljstvo, ljudi osjećaju potrebu da kažu dosta je ovo u Hrvatskoj, dosta je da HDZ radi svoj posao, vrijeme je da odu. Jednostavno, ni mi ne možemo iz Slavonije više vidjeti, ma baš ni jedan mali razlog zašto bi ova vlada ostala još koji tjedan, koji dan ili koji mjesec. Ali ono što nas još više brine ovdje u Slavoniji i Baranji, gledajući ove lijeve, gledajući ove desne, ni jedni ni drugi niti su radili, niti mogu napraviti dobro za Slavoniju i Baranju. I iz tog razloga je nastao HDSSB.